da su bili svjesni toga, rekli su da razmišljaju o tome i dogovorili smo se da će se doći prijaviti, dati prijavu za naš prijemni ispit. Međutim, on je bio još jako živahan, maveni, i roditelji su ipak odlučili malo pričekati, tako da je bili svjesni toga, rekli su da razmišljaju o tome i dogovorili smo se da će se doći prijaviti, dati prijavu za naš prijemni ispit. Međutim, on je bio još jako živahan, maveni, i roditelji su ipak odlučili malo pričekati, tako da je bili svjesni toga, rekli su da razmišljaju o tome i dogovorili smo se da će se doći prijaviti, dati prijavu za naš prijemni ispit. Međutim, on je bio još jako živahan, maveni, i roditelji su ipak odlučili malo pričekati, tako da je